Velebit je golemo prostranstvo krša, posebice njegova primorska strana. Kada u ljetnim podnevima nemilosrdno zapeče sunce i udari vrućina, za ljude postane nepodnošljivo. Uza sve to uvijek nedostaje vode, a rijetki izvori škrti su i lako presuši. Postoje međutim dio Velebita na toj primorskoj strani gdje vode, hlada i zelenila ne nedostaje. To je Paklenica, jedan od 8 naših nacionalnih parkova. Danas ću s kamerom u ruci proći u kanjonu Velike Paklenice i inspiriran ovim ljepotama od kojih dah zastaje, pokušati napraviti neku priču. Impresivna ljepota mitske hrvatske planine Velebita svoj vrhunac dosegla je upravo u Nacionalnom parku Paklenica. Ime Paklenica najvjerovatnije potječe od smole crnog bora, takozvane pakline, koju je lokalno stanovništvo koristilo u narodnoj medicini za zacjeljivanje rana, kao luč za osvjetljenje te za podmazivanje drvenih brodova. Osim dvaju kanjona, najveća su privlačnost Paklenice, njezini kukovi s penjačima iz cijeloga svijeta po sebi. Početci penjanja u Paklenici sežu u davnu 1938. godinu, a prvi pokušaj uspona na Anića Kuk, nažalost, završio je tragično kod Dragutina Brahma. Pravcem koji je Brah zamislio 1940. godine popili su se Marijan Bragman i Slavu Brezovečki, te ga njemu u spomen nazvali Brahmov smjer. '50. i '60. godina ispenjani su mnogi klasični smjerovi u Anića Kuku, među kojima su najpoznatiji Musaraški, Velebitaški i Klin. 1959. godine u Paklenici je po prvi put održan prvosvibanski skup alpinista. 70. godina nastupa nova faza u Paklenici, sve veća prisutnost slovenskih alpinista, među kojima se posebno ističe Franc Knez, koji je u Paklenici ispenjao 40 smjerova, koji i danas spadaju među najteže. Najveći izazov poznatim i odvažnim alpinistima svakako je Anića Kuk. Ta kao nožem urezana stijena okomito se uzdiže vrtoglavih 400 metara, a golem komad monolitne stijene najviši je na Velebitu. Ostavljam ove impresivne stijene i njihove penjače. Put do planinarskog doma Paklenica nastavljam lijepom stazom kroz gustu zelenu šumu.
Zbog obilja vode, paklenica ima sve preduvjete za bujan život, omogućujući vegetaciju kako se inače ovdje ne bi našlo. Paklenicu oplemenjuje i sredozemni zrak koji preko duboko usječenih kanjona prodire u planinu, te se miješa s planinskim. Posljedica toga je ova nestvarna ljepota. Ovdje se razvio izrazito bogat i raznolik živi svijet i biljaka i životinja. Kao i drugdje, cijela mreža životnih zajednica počiva na biljkama. To se najviše odnosi na šume koje čine 2/3 površine tog područja i koje su bile glavni razlog da je Paklenica već davne 1949. godine proglašena nacionalnim parkom. Srce ovog prostora je potok Paklenica, koji u gornjem toku ne presuši čak ni za najvrelijih ljetnih dana. Zajedno s Malom Paklenicom, to je jedina stalna tekućica na primorskoj strani Velebita. Voda je prilično hladna, ispod 20 stupnjeva, pa je idealna za osvježenje. Potok izvire na visini od 1250 metara, kod nevinih vodica. Prvih 5 km žustro teče u bujnom šumskom okruženju, zaobilazi stijenu, te poskakuje preko većih kamena u koritu. Ne pravi tu ona velike slape, jer horizontalno prati Velebitski hrbat i polako svladava visinu. Tek pošto se spoji s potokom Brezemenjačom, to planinarskog doma Paklenica počinje svoj spektakularni skok prema moru. Njezine obale su mjestimice vrlo strme i teško dostupne, a kada ju je moguće vidjeti s litica planinarske staze kako se pjeni i huči duboko u klanicu. Dok hodate Paklenicom i gledate visoke stijene, guste šume i udišajte svježi planinski zrak, lako zaboravite da ste na Sredozemlju. Na to posjećaju padine kanjona prekrivene crnim borom. Te su litice vrlo strme i siromašnog plitkoga tla, pa neki borovi doslovno rastu iz gole stijene, nagnuti nad provalijom.
Penjući se od najnižih dijelova prema višim, možemo pratiti različite šumske zajednice. Najniža je šuma hrasta medunca i bijelog graba. Na nju se u manjoj mjeri nastavlja šuma crnoga graba, a za njom slijedi primorska bukova šuma, pravi predstavnik planina. Prepoznajemo je po lijepim debelim stablima, a prizemni je sloj šuštav sak trave jesenske šašike. Planinarski dom Paklenica. Lijepa je katnica s dva krila na početku klanca velike paklenice. U zidanom prizemlju su blagovaonica i kuhinja, a na drvenom katu spavaonice se ukupno 40 ležaja. Pred domom je prostrana površina za odmor, pokraj koje žubori potok Paklenica. Kuća je smještena na dnu doline, upravo na sastavu potoka Paklenice i Brezimenjače. Dom je otvoren svakodnevno, tijekom čitave godine. Osoblje je prijazno susretljivo. Predivno mjesto za odmor i uživanje, posebno ako dođete s neke teže ture. Na još višoj nadmorskoj visini primorsku bukovu šumu zamjenjuje drugi tip bukove šume, onaj subalpski. To je ujedno najviši tip šume u parku, koji se penje do 1450 metara i u skladu s time izložen je najvećoj hladnoći i ostalim klimatskim ekstremima. Stabla bukve često su niska, čvorasta i povijena, što najbolje pokazuje kakvi uvjeti vladaju. Paklenica je sve što planinarska duša poželjeti može. 9 raskošnih planinarskih staza koje vode kroz kanjone, kukove s progledima prema moru do velikog rujna Svetog brda ili najvišeg vrha Velebita Vaganskog jednostavno su neodoljiv izazov planinarima. Jednom posjetitelj, zauvijek povratnik. Staze su u rasponu od laganih do teških, a za svaku je potrebna planinarska oprema. Ukupno su duge 150 km. I na kraju treba reći da kanjonom Velike Paklenice mogu proći i mladi i stari.
To je jedna lijepa planinarska šetnja uz minimalan napor. Iako vam do planinarskog doma trebaju oko 2 sata, uz lijepu prirodu, punu zelenila, pjev ptica, žubor vode i šum vjetra u krošnjama stabala, sve prođe jako brzo. Ako malo umora ima, on brzo prođe, a kući se vraćate kao novi, sretni i puni pozitivne energije.